raining, it's pouring. The old man is snoring. He went to bed, couldn't get up in the morning. It's raining, it's pouring. The old man is snoring. Moin und willkommen u novi video. Danas imamo jednu zanimljivu lokaciju koju želim posjetiti već jako dugo vremena, ali jednostavno nisam bio u mogućnosti. Ali sada je to vrijeme došlo i radi se o jednoj novoj vili. Za razliku od vile Sol, ova vila je u malo boljem stanju, ajmo tako reći, ali isto tako je bolje čuvana. Zašto je bolje čuvana? Iz razloga što na posjedu su postavljene takozvane divlje kamere. Oko vile je kao mala šumica, to nije klasična šuma, to je jednostavno zaraslo, dok iznad vile i ispod je cesta. Sad ćemo u biti vidjeti kako će uspjeti infiltracija i kako to sve izgleda. Između ostalog zato i snimam iz auta trenutno nekakav uvod, ajmo ga tako nazvat, baš iz tog razloga što je vila prilično osigurana tim kamerama i time, i onda jednostavno ne želim gubiti vrijeme kad dođem tamo na uvod, već mi je cilj da što brže uđem u objekat i onda možemo snimati iznutra malo opuštenije, ali do tada će biti prilično složeno ući unutra, pretpostavljam, ali daću sve od sebe pa vidimo. Evo ovako izgleda to kad fulam lokaciju za 10 km. Zape u šumi i onda se sjetim, pa imam ja Google Earth. Rekao, ajde ja njega upalim. Upalim ga, vidim, nešto je tu malo čudno, tu nema nikakve vile, ni nikakvih kuća, samo jezero i šuma. Pa dečko, pa ti si fulao 10 km. Jo, sve je to dio hobija. Sad ćemo se vidjeti na vili. Pozdrav i dobrodošli na novu lokaciju. Uvod ste čuli i vidjeli i sada idemo u istraživanje, ali neću biti previše glasan pošto ne znam da li me neko može čuti i da li je možda već, ili da li je možda neko unutra. Idemo. Ovo sa ovim klavirom je prilično zanimljivo u smislu kada upišete na Google recimo Lost Place piano, onda vam tražilica naravno izbaci jako puno slika zaboravljenih takvih i napuštenih mjesta sa motivom pijana, to je klavira, jeli? Ali uvijek zanimljivo, gotovo uvijek se među tim slikama, ako ne među prvima, nađe upravo ovaj klavir.
Evo znači našao sam jedan vrlo zanimljiv podatak, a to je da je ova vila bila u vlasništvu doktora jednog. I ovo što smo sve vidjeli do sada snažno podsjeća na 70. godine, 70. na 80. Ima dosta novina, privatnih fotografija i na tim privatnim fotografijama koje ste vi neke vidjeli se može vidjeti taj stil oblačenja i frizura tada u tih 70-ima i slično. I sad ovdje ima isto jedan dokument koji je iz 78. godine, tako da smo sa tim nagađanjima dosta točni. Isto tako vidjeli ste i sami dolje u podrumu i okolo, u biti ovdje svugdje po vili ovoj su privatne fotografije, pa dokumenti i slično. Inventar, ovo što je ostalo je. Tako da je zaključak kao uvijek lagan u takvim situacijama, to je da su sve stvari ostale, a da su naravno vandali i lopovi napravili svoj dio ružnog posla, a to je da ljude pokradu. Evo ga, to je bilo to što se tiče vile doktora. Bilo je prilično zanimljivo, a mi se vidimo na sljedećoj lokaciji. Pozdrav!